Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, na početku emisije Međimurski putokazi. Održana je 20. sjednica Županijske skupštine Međimurske županije, kojoj je najvažnija točka dnevnog reda bila donošenje proračuna za 2025. godinu. Vijećnici Županijske skupštine Međimurske županije jednoglasno su, bez ijednog prigovora županovom prijedlogu, prihvatili najvažniji financijski dokument, prijedlog županijskog proračuna za 2025. planiran u rekordnom iznosu od gotovo 150 milijuna eura. Župan Matija Posavec prihvatio je i svih 8 amandmana koje su podnijeli županijski vijećnici. On je za čak 54% veći nego proračun za 2024. godinu i on prati našu temeljnu strategiju razvoja, održivo, zdravo, uključivo i otporno društvo te zeleno i digitalno Međimurje. U proračunu je 48 kapitalnih investicija koje imaju ukupno vrijednost 208 milijuna eura, međutim u proračunu za 2025. godinu je 40 milijuna eura, što znači da nismo stavljali u proračun ukupne iznose, nego ono što realno možemo potrošiti. Najveća ulaganja odnose se na područje obrazovanja i zdravstva. Neki od najvećih projekata koji se nalaze u samom proračunu su početak izgradnje nove osnovne škole u Nedelišću, obnova gospodarske škole koja će biti završena, izgradnja centra za starije osobe u Nedelišću koja je počela, izgradnja centra palijativne medicine, obnova dvorca Feštetić u Pribislavcu, centar Međimurske Popevke, dogradnja gimnazije za koju smo dobili odluku o sufinanciranju u iznosu od 4,8 milijuna eura, gradit ćemo nove interpretacijske centre, evo posebno ističem centar Svetog Jeronima u Štrigovi, rekao sam 5 školskih dvorana, 12 dogradnjih škola, energetska obnova javnih zgrada, uređenje kulturnih i povijesnih lokaliteta, razvoj komunalne i prometne infrastrukture, 30 parkova, infrastruktura u poslovnom parku, početak gradnje centra kreativnosti, znanosti i TEO, zelena oaza i završetak sportske dvorane u Svetoj Mariji. U proračunu je predviđen i nastavak potpora za građane u svim područjima, od školstva i zdravstva do poljoprivrede i poduzetništva. Potpore našim studentima, potpore svim srednjoškolcima koje će se iduće godine sa 50 povećati na 80 eura, pratimo inflaciju, stipendije za deficitarna zanimanja, svi nastavljaju imati besplatni prijevoz autobusom i vlakom, nastavljamo s financiranjem osobnih asistenata u vrtićima i školama, pratiti rad centara izvrsnosti, nastaviti sa građanskim odgojem. Umirovljenicima ćemo dati snažnu podršku kroz financirani prijevoz autobusom u Međimurju, vlakom u cijeloj Hrvatskoj, neograničeno, snažna potpora udrugama umirovljenika, sufinanciranje boravka u domovima za starije i nemoćne, s time da iduće godine radimo jedan iskorak s obzirom na stanje zbog inflacije, zbog cijena. Mi ćemo zamrznuti cijenu boravka u domovima na način da ćemo povećati participaciju iz proračuna prema domu za starije i nemoćne. Predsjednik Skupštine Dragutin Glavina izrazio je zadovoljstvo podatkom da se čak 32% ukupnih rashoda i izdataka odnosi na razvoj, odnosno nabavu, otplatu i ulaganje u nefinancijsku imovinu. Po meni, što često ističem, najvažnije kako i na koji način je proračun usmjeren prema građanima, a da se pritom vodi računa o interesima onih koji ta sredstva stvaraju, te na ne manje važno i o solidarnosti u zadovoljavanju potreba onih koji nisu u mogućnosti ostvariti dovoljno prihoda. O tome govore i suglasnosti na prijedlog proračuna od samih korisnika proračuna, kao i jednoglasna potpora Gospodarsko-socijalnog vijeća. Na dnevnom redu bile su ukupno 33 točke, među njima druge izmjene i dopune županijskog proračuna za ovu godinu. Naš proračun u svom rebalansu, dakle u izmjenama i dopunama, se povećava za 4 milijuna 390 tisuća eura, od čega imamo samo smanjenje u proračunu Međimurske županije, a povećanje u proračunskim korisnicima i to je zapravo usklađenje sa aktualnim stanjem. Kod proračunskih korisnika ide povećanje na 7 milijuna eura i mahom to je usmjereno prema socijalnim, zdravstvenim i obrazovnim komponentama našeg društva. Uvodimo neke nove stavke. Ostale točke posljednje ovogodišnje sjednice Županijske skupštine odnosile su se na financije, gospodarenje imovinom, izvješća te ostale odluke vezane uz redovno funkcioniranje Međimurske županije.
U Međimurskoj županiji sastali su se članovi Vlade Republike Hrvatske sa županima, gradonačelnicima i općinskim načelnicima. Na sastanku se raspravljalo o raznim temama. Međimurska županija bila je domaćin sastanka Vlade Republike Hrvatske sa županima, gradonačelnicima i općinskih načelnika održanog u Riznici Međimurja. Ključne teme bile su nacionalni plan stambene politike, zdravstvena skrb, socijalno uključivanje te odgoj i obrazovanje djece s teškoćama, invaliditetom i unapređenje digitalnih usluga prema građanima. Župan Međimurske županije Matija Posavec osvrnuo se na lokalne teme o kojima se raspravljalo. Prije samog ovog sastanka predsjednik Vlade je posjetio Međimursku županiju, dakle bili smo u zgradi na jednom radnom sastanku zajedno sa ministricom zdravstva, doktoricom Hrstić i ministrom obrazovanja, doktorom Fuchsom, gdje smo upravo otvorili teme iz područja obrazovanja i zdravstva koje su u Međimurju itekako važne s obzirom na ulaganja i na skrb i na potrebu i na specifičnost naravno lokalnog stanovništva. Ono što mi želimo to je da sve naše škole budu u jednosmjenskoj nastavi vrlo brzo. U tu svrhu iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti od prijavljenih 17 projekata trenutno smo na 12 suglasnosti, još 5 čekamo i evo i odgovor odmah na novinarsko pitanje da prema svim predviđanjima bi već prvi natječaj za izvođača radova trebali krenuti početkom 2025. godine. Osim obrazovanja raspravljalo se i o zdravstvu kao vrlo bitnoj stavci u Međimurskoj županiji. Što se tiče same zdravstvene skrbi, ono što sam i sa predsjednikom Vlade razgovarao, nama je strateški projekt da mi nakon svih ulaganja u zdravstvenu zaštitu u Međimurskoj županiji, koja su u proteklih 5 godina samo iz izvornog prihoda proračuna Međimurske županije iznosila preko 30 milijuna eura, izgradimo, revitaliziramo, otvorimo i centar palijativne medicine. S obzirom na aktualnu situaciju gdje sekundarnim zdravstvenim ustanovama u Republici Hrvatskoj upravlja država, dakle to ne možemo početi unatoč činjenici da imamo građevinsku dozvolu bez suglasnosti resornog ministarstva, Vlade u cjelini i drago mi je da u tom projektu sam dobio i podršku predsjednika Vlade, pa ako sve bude u redu i tu bi javni natječaj trebao vrlo brzo krenuti obzirom da je u županijskom proračunu su osigurana djelomična sredstva za realizaciju tog projekta. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković također se osvrnuo na problem palijativne skrbi u Međimurskoj županiji. Što se tiče Centra za palijativnu skrb, koji je praktički u sklopu Opće bolnice Čakovec, mi smo detaljno o tome razgovarali danas i sa županom, ali i sa novim ravnateljem bolnice. Pitanje palijativne skrbi je jedno šire horizontalno pitanje na razini Hrvatske. Nažalost, starimo kao društvo, sve veći broj naših sugrađana će nužno trebati skrb palijativne skrbi i mi smo danas razgovarali, shvatili smo koliki su otprilike okviri financijskog plana, došlo je do jednog restrukturiranja inicijalnih ideja koje su bile nešto ambicioznije, međutim kad se to svede na palijativnu skrb s obzirom na stanje tog objekta, koliko sam ja razumio od župana, u kojem su za vrijeme primjerice pandemije COVID-19 bili i smješteni određeni pacijenti, je tako da se uz intervenciju i potporu ministarstva plus doprinos županije, ako ja dobro brojim, to je 1,5 županija, oko 6 milijuna eura od strane države, a mi ćemo naći načina kako da iznađemo ta sredstva da se taj objekt privede svrsi za palijativnu skrb. Istaknuo je Posavec gospodarsku snagu Međimurja koja u svemu prednjači u Hrvatskoj, pogotovo u izvozu. Upoznao sam i premijera i članove Vlade i sa gospodarskom snagom Međimurja koja pogotovo u izvozu prednjači u Hrvatskoj, u udjelu zaposlenih u ukupnom stanovništvu, u robnoj razmjeni s inozemstvom i u jednoj snažnoj i zdravoj gospodarskoj aktivnosti koja se ovdje provodi, u visokom iskorištavanju europskih sredstava, u komunalnoj i prometnoj infrastrukturi koja je vrlo razvijena i jednom onako energijom i željom ćemo nastaviti i dalje razvijati i Međimurje i sjever Hrvatske. Ovi sastanci Vlade sa županima od iznimne su važnosti za jačanje suradnje između državne i lokalne razine vlasti za koordinaciju ključnih razvojnih projekata. U planu je da se sastanci održavaju 2 puta godišnje kako bi se kontinuirano pratili prioriteti i izazovi u svim županijama. Podsjetimo da je prvi sastanak u ovakvom formatu održan u Zagrebu 16. prosinca 2016. godine. Općina Selnica slavi važan trenutak za svoju zajednicu, svečano otvorenje novog vatrogasnog doma.
Novi moderni vatrogasni dom u općini Selnica simbol je ulaganja u sigurnost i budućnost. Označava značajan iskorak za lokalnu zajednicu, osiguravajući bolje uvjete za rad vatrogasaca i jačanje povezanosti mještana. Izgradnja doma počela je 2016. godine. Sami projekt je zaživio negdje 2016. godine kad smo ozbiljno počeli razmišljati o projektu. Napravio se i onda evo počela je i gradnja koja je trajala, nažalost, s prekidom od 1,5 dana zbog neriješenih financijske konstrukcije kako treba. Nismo baš imali, mogu reći, neke prevelike pomoći od bilo kuda, morali smo sve sami riješiti i hvala Bogu riješili smo. Danas imamo jedan dom koji, moram reći, vatrogasci su zaslužili. Evo i prije par dana su bili na intervenciji, uvijek su tu spremni pomoći, traže ljude koji nestanu, sve ono na njih se mogu osloniti. Načelnik Vičević ističe da novi vatrogasni dom nije namijenjen isključivo vatrogascima, već je osmišljen kao višenamjenski prostor dostupan i drugim korisnicima. Tu imamo u podrumu i izvrsne streljačke prostorije koje su već dobile pohvalu i od ljudi koji se to razumiju iz nivoa Hrvatske, iz Varaždina, Čakovca, tako da je dom za svih. Tu je održan ove godine i festival žganice. Tako, evo, ljudi su jednostavno prihvatili ovaj prostor i jako im se sviđa. Tu je u centru sela, mada mi sad možemo reći da imamo 2 centra sela, ali nemamo jer je to sve na 300 metara. I danas, evo, prepun zadovoljstva je da se konačno završilo, mada onaj pravi završetak će slijediti nakon 5 godina i konačne kontrole one zadnje koja bude. Vrijednost projekta iznosi oko 1,6 milijuna eura. Znači 1 milijun eura od fondova, onda smo dignuli jedan kredit pa drugi, tako da je, ali evo, već jedan dio kredita se sad i vratio s obzirom da smo dobili drugi dio sredstava. I sad to je što je, ta sredstva nisu prevelika dalje za otplatu, neće narušiti niti stabilnost DVD-a niti ničega, tako da i to je riješeno na najbolji mogući način. DVD Selnica u ovom trenutku broji 70 članova, a svakim danom stižu i nove prijave za učlanjenje. Predsjednik DVD-a Selnica Davor Debelec izrazio je zadovoljstvo novoizgrađenim domom i opremom kojom raspolažu. Stalno nam se pridružuju novi članovi i intervencije vatrogasaca više nisu samo požari i potrebe su za većom i opremom, tako nam trebaju veća skladišta i jednostavno prije gdje smo bili smješteni tamo nismo imali niti minimalne higijenske uvjete, a i sve nam je bilo pretjesno. U zadnje 4 godine nabavili smo skoro svu novu opremu, treba nam nešto. Imamo navalno vozilo koje je kupljeno 2019. koje je praktički novo. To je malo navalno vozilo i marke Iveco sa 1500 litara vode. Imamo jedno kombi vozilo, a u protekle 4 godine, kako što sam rekao, nabavili smo nova odjela, čizme, rukavice i svašta. Sve je to bila već dotrajala oprema koja je bila starija u više od 40 godina. Zamjenik međimurskog župana Josip Grivec istaknuo je kako Međimurska županija uvijek podržava projekte ovakvog tipa. Prije svega čestitam u ime Međimurske županije domaćim vatrogascima i naravno svima koji su doprinijeli izgradnji i realizaciji ovog projekta, ovog prekrasnog doma koji naravno će služiti prije svega vatrogascima. Međimurska županija maksimalno u okviru svojih mogućnosti podržava takve slične projekte i naš proračun koji je jučer donesen, najveći u povijesti, realan, ali prije svega zahvaljujući mnogobrojnim projektima i potpori Europske unije, odnosno uspješnosti u prezentaciji, realiziranju i do sada i naravno u buduće i uvjereni smo da će tako i nadalje ostati. Novi vatrogasni dom predstavlja značajan iskorak u jačanju sigurnosti i zajedništva lokalne zajednice. U ljekarni Čakovec predstavljen je prvi robotizirani sustav za skladištenje lijekova na području Međimurske županije. Međimurska županija dobila je svoj prvi robotizirani sustav za skladištenje lijekova.
Riječ je o inovativnoj tehnologiji koja omogućava ljekarnicima i farmaceutskim tehničarima da se više posvete edukaciji i savjetovanju pacijenata, dok automatizirani sustav preuzima zadatke vezane uz organizaciju i skladištenje lijekova. Robotizirani sustav sastoji se od 4 ulaza i izlaza i pokretne trake te mogućnosti automatskog skladištenja lijekova. Uvođenje ove moderne tehnologije poboljšava radne procese, povećava učinkovitost i smanjuje mogućnost ljudske pogreške. Osim što olakšava rad zaposlenicima, sustav podiže bolju dostupnost lijekova i podiže razinu usluge prema pacijentima. Jedan projekat na koji smo izrazito ponosni. Ono će nam omogućiti da više vremena posvetimo našim pacijentima. Ono arhivira negdje oko po spremi 18,5 tisuća različitih kutijica lijeka, što znatno olakša rad farmaceutskim tehničarima koji bi inače to morali razvrstavati. Dnevno zaprimimo negdje oko 2000 kutijica lijekova i robe, 1000 kutijica ide u robota, a isto tako se i izda 1000 kutijica lijekova u toku dana. Znači, ovo robotizirano skladište neće na neki način zamijeniti ljekarnike, odnosno magistre farmacije i farmaceutske tehničare, već nam je jedno pomoć u svakodnevnom radu. I mislim da ćemo se više moći posvetiti svojim pacijentima. Da bi korištenje sustava bilo što brže i efikasnije, svaki farmaceutski tehničar morao je proći edukaciju rukovođenja novim robotiziranim sustavom. Ravnateljica Knežević detaljno nam je objasnila kako ovaj robotizirani sustav funkcionira. Prošli smo stručnu edukaciju, oni čiji je ovo proizvod, stručno nas je educirao, tako da imamo jednog tehničara koji je zadužen za njegov rad, ali isto tako je educirao sve ostale. On vam je vrlo jednostavan, znači roba kad dođe, puni se na pokretnu traku, on sam čita 2D kod, očitava rok valjanosti i serijalizaciju, ime lijeka, pakiranje i stavlja ga za njega na adekvatnije mjesto. Nakon toga kad kolege ljekarnici na recepturi putem CCH dobe informaciju za pacijenta koji je lijek propisan, robot izbaci taj lijek evo tu van. Projekt je vrijedan 215.000 eura, a financirala ga je ljekarna Čakovec vlastitim sredstvima. Ovu vrijednu inicijativu prema modernizaciji zdravstvenog sustava pozdravio je i župan Međimurske županije Matija Posavec. Drago mi je da naša ljekarna prati trendove i ovaj projekt je prije svega inovativan i praktičan. Ako uzmemo samo podatak da dnevno u ljekarnu dođe između 600 i 800 pacijenata, kako koji dan, ti pacijenti trebaju uslugu i ako i možemo na bilo koji način tu uslugu ubrzati, a to je da farmaceut, ljekarnik ne ide u skladište tražiti lijekove, nego da je sve robotizirano, sve preko aplikacija napravljeno, digitalizirano, onda sigurno da i taj pacijent kraće čeka u ljekarni, da to olakšava neki način rada i samom ljekarniku i puno bolje, lakše možemo i pratiti svu statistiku potrošnje lijekova. Uglavnom jedan inovativan projekt kojeg Zapadna Europa poznaje već 10 godina i drago mi je da smo mi jedna od rijetkih županija, odnosno jedna od rijetkih ljekarni koja je implementirala ovaj sustav i u svoje prostore. Uvođenje robotiziranog skladišta u ljekarni Čakovec predstavlja važan iskorak prema modernizaciji zdravstvenog sustava u Hrvatskoj. Ovakvi projekti sigurno predstavljaju visoke standarde za buduće inovacije u ljekarničkoj i zdravstvenoj skrbi. U multimedijalnoj dvorani Riznice Međimurja predstavljena je knjiga Stari grad Čakovec kroz stoljeća. Prva je to stručna monografija ikad napisana o ovom zaštićenom spomeniku. Stari grad Čakovec važan je i vrijedan spomenik Međimurske županije koji ima status zaštićenog kulturnog dobra od nacionalnog značenja, a ove godine dobio i svoju prvu monografiju kakvu i zaslužuje s opsežnim stručnim tekstovima i ilustracijama. Plod je to suradnje Čakovečkog muzeja Međimurja, sunakladnika Art Trezora iz Zagreba i autora Petra Puhmajera. Ideja je nastala već 2016. s obzirom da je dr. Puhmajer konzervator savjetnik koji radi u Hrvatskom restauratorskom zavodu u nekoliko navrata i radio konzervatorska istraživanja na samome Starome gradu, tako da je on i došao do nekih saznanja i zaključaka i najbolje upoznao Stari grad iznutra i stilove gradnje. S obzirom da on već je proslavljeni autor i da je pisao razne monografije i bavi se baš specijalizirano arhitekturom,
povijesnom arhitekturom. U prvom trenutku smo odgodili tu ideju jer smo počeli sa velikim projektom 2017. rekonstrukcije fortifikacije Staroga grada. Pa rekao, ajmo još pričekati tih par godina da se obnovi fortifikacija, pa ćemo onda dopuniti i taj dio faze razvoja i vanjskog obrambenog dijela i onda ćemo napraviti monografiju. U tom trenutku se nama već polako približavala i 70. obljetnica muzeja, naime 2024. Mi slavimo 70. obljetnicu muzeja i to je nekako bila idealna godina da objavimo jednu takvu opsežnu stručnu monografiju o Starome gradu. Stari grad Čakovec je kompleks koji se sastoji od palače i vanjskih obrambenih zidina, a iako će uskoro proslaviti 700. obljetnicu, nikada dosad nije dobio svoju cjelovitu monografiju. S obzirom da smo unazad nekoliko godina stvarno imali velikih građevinskih obnova, ovo je nekako sazrio je trenutak da se ta monografija napiše i objavi. Dakle, govorimo o skoro 280 stranica stručnih tekstova, arhitektonskih prikaza, fotografija i puno ilustracija, tako da sada zaista na jednome mjestu možete pročitati i pronaći sve o Starome gradu u Čakovcu. Autor monografije je konzervator Petar Puhmajer, koji je višekratno boravio na lokaciji i vršio konzervatorsko-restauratorska istraživanja i analize povijesnih struktura građevine. S obzirom da je Stari grad tijekom svoje povijesti doživio velike promjene, rekao bih svaki stotinjak ili 200 godina, koje su ovisile naravno vlasnicima, ujedno inicijatorima obnova. Svaki si vlasnik uredio dvorac prema svom ukusu, prema stilu i razdoblju u kojem je živio. Pa je tako su sve te stilske mijene i sve te promjene ostavile traga na dvorcu i danas. Tako da je nekako u proučavanju kulturne baštine i povijesnih građevina je nekako uvijek cilj utvrditi tu slojevitost koju one imaju i šta je u kojem vremenu napravljeno, izvedeno, kako je to vrijeme doprinijelo samom izgledu dvorca, nekom kulturnom aspektu grada, županije, nekad vlastelinstva. Za vrijeme konzervatorskih istraživanja autor je otkrio veliki broj zanimljivih povijesnih, arheoloških i umjetničkih nalaza. Najzanimljivije možda je bilo otkriće fragmenata baroknog stubišta koje se nalazilo u sjevernom krilu Novog dvora, koje je sagrađeno za altane i zapravo je najveće otkriće bilo da smo našli balustre, komade ograde, stuba koji se čuvaju zapravo u lapidariju muzeja, što do sad nije bilo poznato, nisu bili identificirani. I naravno ostaci štukatura na zidovima koji su u jednoj prostoriji Novog dvora bili također još uvijek danas sačuvani i mi smo napravili zapravo u sklopu elaborata jedan prijedlog rekonstrukcije, ujedno i idejni projekt rekonstrukcije toga stubišta i nadamo se da će taj jedan veliki nalaz biti ujedno i poticaj da se pri predstojećoj obnovi Novog dvora ujedno to stubište i rekonstruira. Iako su na njemu vršeni brojni radovi obnove, još uvijek su potrebna ulaganja u ovaj kompleks. Kompleks je statički saniran, konačno, jer to su bila velika sredstva uložena u samu statičku sanaciju. U potpunosti je obnovljena fortifikacija i pola palače. Dakle, mi još sad čekamo nekakve fondove da ugrabimo, da polovicu palače bi još morali staviti u funkciju, dakle nekakve završne obrtničke radove, novi stalni postav u palači. To su još nekakvi ciljevi i želje da napravimo. Naravno, s obzirom da je puno kvadrature, radi se o 3.500 kvadrata, onda to puno i košta. Dakle, to ipak možete financirati samo iz EU fondova, tako da čekamo neki koji će sjesti, na koji ćemo moći aplicirati dalje. Ali uvijek posla to ima. Dakle, to je jednostavno posao bez kraja. Obnova Staroga grada, održavanje Staroga grada. Iako ste ga obnovili nakon 10 godina, već opet treba ići nešto zamijeniti, nešto popraviti. To je jednostavno posao bez kraja. Kako je istaknuto na predstavljanju, monografija je posveta svima onima koji cijene Stari grad Čakovec i njime se ponose, koji su uz njega rasli, živjeli i radili, kao i svima koji su se istinski trudili zadnjih desetljeća da ga se očuva i obnovi u nešto najbolje u kulturnoj baštini što Međimurje može dati.
28. studenog 2018. godine Međimurska popevka upisana je na UNESCO-vu listu baštine svijetu i taj se dan u najsjevernijoj županiji obilježava kao Dan Međimurske popevke. Tim je povodom u Čakovcu održana promocija knjige i koncert Međimurske popevke. Tijekom studenog brojnim se programima diljem Međimurske županije u raznim vrtićima, školama i institucijama obilježavao Dan Međimurske popevke, koja je prije 6 godina uvrštena na UNESCO-v popis nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Obilježavanje je završeno u Čakovcu promocijom knjige Međimurska popevka, blago čovječanstva, ti si meni po sredini srca i koncertom pod nazivom Večer Međimurske popevke, održanim u dvorani Centra za kulturu. U prepunoj dvorani Riznice Međimurja predstavljena je još jedna publikacija, a koja svakako dokazuje bogatstvo i jedinstvenost međimurske glazbene tradicije. Prema riječima urednice knjige Željke Drljić, i ova je publikacija dokaz u kojoj mjeri Međimurci rade na čuvanju ovoga blaga. Ono je posvećeno zapravo čuvarima baštine i sadrži svjedočanstva koji su oni meni direktno u pero. Dakle, svjedočili o svojoj odanosti, o svojoj predanosti, o ljubavi koju gaje i kojom zapravo čuvaju popevku. Isto tako postoji niz priloga koji su pisali ljudi iz naše akademske zajednice koji su također bdiju nad popevkom. Također su ljudi koji rade na njezinu očuvanju i s te strane je ona itekako edukativna. Ja mislim da dovoljno govori činjenica da je odrađen taj ogroman posao koji su odradili i čuvari baštine i predstavnici i akademska zajednica Međimurja, a to je upis u reprezentativnu listu UNESCO blaga čovječanstva. Dakle, Međimurska popevka je blago čovječanstva, a to je, iza toga stoji zapravo godine i godine rada i promoviranja, godine borbe da joj se nađe mjesto u svijetu koje joj ljepotom i pripada. Ova publikacija velika je stvar za očuvanje Međimurske popevke, istaknuo je župan Matija Posavec. Planirali smo izdati brošuru, no materijala je bilo toliko da smo odlučili napraviti knjigu. Ovo je još jedan korak u očuvanju naše popevke, identiteta i tradicije od zaborava, kazao je Posavec. Međimurje je ponosno jer po prvi puta obilježavamo Dan Međimurske popevke odlukom najvišeg predstavničkog tijela u županiji, Županijske skupštine, i meni je iznimno drago da su se tisuće naših sugrađana okupljenih u udrugama kulturno-umjetničkih društava, institucija, vrtići, škole, manifestacije, pojedinci, čuvarice i čuvari naše baštine okupili kako bi proslavili i obilježili Međimursku popevku. To naše blago koje je zaštićeno od strane UNESCO-a, dakle nema više od toga, 28. studenog 2018. godine. Mi smo našu popevku naslijedili od naših predaka jer ona je utjecala na sudbine i na život ljudi u Međimurju. Ljubomorno je čuvamo od zaborava i prenosimo je na buduće generacije. Zato u nasljeđe ostavljamo jednu knjigu, Ti si meni po sredini srca, to je jedna prekrasna međimurska popevka, Ti si meni po sredini srca, kak včerleni jabuk i koščica. I jednostavno neka to bude trajni spomen na naše vrijednosti, našu kulturu koja simbolizira sve ono što imamo i što oblikuje međimurskog čovjeka, a to je naš identitet. Prisutna na predstavljanju knjige poznata pjesnikinja, kantautorica, ali i etnologinja Lidija Bajuk naglasila je kako je i ovo izdanje dokaz u kojoj mjeri ljudi s ovog dijela Hrvatske cijene i čuvaju svoju tradiciju. Međimurci su, za razliku od nekih drugih krajeva u Hrvatskoj, stvarno jako posvećeni, pa rekla bih praktički od 20. godina 20. stoljeća. Dakle, kad se počinju formirati kulturno-umjetnička društva, pa do današnjih dana, znači prije svega folklorna društva, pa onda pojedinci, pa onda neke druge glazbene žanrovske skupine. Dakle, sutra imam radionicu o Međimurskoj popevki u glazbenim žanrovima i doista Međimurska popevka živi u svim glazbenim žanrovima, doslovno u svima, pa čak i u onim najalternativnijima. Bajuk je pritom primijetila kako još uvijek postoji prostor za kvalitetnijim prenošenjem ovog kulturnog dobra na mlađe generacije. Međimurska popevka je dosta dobro zastupljena u osnovnoškolskim udžbenicima ako razgovaramo o formalnom obrazovanju, ali mislim da je premalo zastupljen kontekst. Znači nije dovoljno samo pjevati, nego djeca će puno više i učenici će puno više razumjeti što pjevaju, zašto su pjesme, o čemu one pjevaju, kako su one nastale, ako znaju prvo nešto o tom kraju,
ako znaju nešto barem o toj slavnoj prošlosti međimurskoj, ali i ako razumiju zapravo u kojim situacijama su pjesme ispjevane i mislim da to bi rekli malo stručni ljudi, to se zove hermeneutičko iščitavanje, drugim riječima poosobljavanje stihova međimurske pjesme. Znači svi mi koji izvodimo pjesmu zapravo ju poosobljavamo. Znači kao da smo je mi stvorili u tom trenutku kad je izvodimo. I to je snaga međimurske popevke i tako dugo dok bude takvih izvođača, tako dugo će i živjeti popevka. A ovaj mjesec međimurske popevke je doista vrhunac i samo dokazuje da se može još više brinuti i još sa više osjećaja i pomnje brinuti o međimurskoj popevki. Ja ne znam da li se može bolje, a valjda može. Čitav je program završio koncertom održanim u Čakovečkom centru za kulturu. Na večeri međimurske popevke nastupila je Cecilija Merkač-Hudopisk, zatim jedna od izvođačica mlađe generacije, Patricija Juračić, a nastupili su i etno bend Cinkuši. Ovaj koncert posebno je obilježen posjetom predsjednika Republike Zoranom Milanovićem u pratnji saborskih zastupnika Boške Ban-Vlahek i Ivice Bakse, kao i župana Matije Posavca i gradonačelnice Ljerke Cividini, te predsjednika Skupštine Međimurske županije Dragutinom Glavinom. Svako leto sam si znula ružice saditi, svako leto sam si znula ružice saditi, niti jadna se ne štela zmedi posušiti, niti jadna se ne štela zmedi posušiti. Jadna je tak lijepo zrasla i rano je cvela. Jadna je tak lijepo zrasla i rano je cvela. Ali mom se posušila da sam tebe zela. Ali mom se posušila da sam tebe zela. Vepak je već nam sadila, zaman bi mi cvele. Vepak je već nam sadila, zaman bi mi cvele. Kaj ti nemam već u svojem srčecu veselje. Kaj ti nemam već u svojem srčecu veselje. Druga čako bi ljubila koga imam v srcu. Druga čako bi ljubila koga imam v srcu. Odmah bi mi ruže cvele v bloku i vo vrtu. Odmah bi mi ruže cvele v bloku i vo vrtu. Ako pak jo ne ljubila koga imam v srcu, ako pak jo ne ljubila koga imam v srcu, odmah bi mi se povehle v bloku i vo vrtu. Odmah bi mi se povehle v bloku i vo vrtu. Stigli smo do kraja emisije. Hvala vam na vašoj pažnji i doviđenja.